Danas smo mjesto Senina kod Doboja. Ovdje sam došao sa Merhametom iz Prijedora, predstavnik Merhameta iz Prijedora, Sutka Selman. Sutka, kaži mi razlog našeg dolaska ovdje. Ovako, ja sam danas došla ispred Merhameta Prijedor da uručim djeci mjesta Sjenina i Sjenina Rijeka kod Doboja laptope. To su djeca koja su kažnjena jer su obilježavala dan državnosti sa svojim roditeljima. Donatori su iz Njemačke i oni su Bosanski akademski krug sa inicijativom Samo pomoći Almir Čirkić. Iskupili su novčana sredstva da kupe 10 laptopa. Danas će se ovdje podijeliti 8, a dvoje za jetime iz Prijedora. Ovo tvoje čerke? Stav. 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 Oni su već našli man da rade. Mija Kostić. Ocinjam vam. Dođi. Aj sa kafu ti ne stav. Vau. Tumea Buškić, također. Esma. Huskić. Huskić, Esma. Nema druge. Ok, Denisa. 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 Emina Hasić. Znači, Emina Hasić. Pa ko se požurla? Arman Kapetanović. Momak. Voli momak. Idemo jedna zajednička slika. E sad, ovdje od mama, da... Ja se zovem Kapetanović Elvira iz Sjene Rijeke. Evo, dobili ste sad ove laptope za djecu, šta vam to znači? Zahvaljujemo se toj organizaciji za laptope što su nam poklonili djeci. Zdravi i živi bili. E, hvala puno. I hvala vam puno. A kako ono ime, kako ono ime? Sumeja. Sumeja, je li ti drago što je dobila taj laptop? Jako. Puno drago, jel da? Sad, a, znaš ti raditi sa laptopom? I... Ono, učit ćeš, on, a sad ćeš da naučiš, dobro da ra, ha? A ti, kako ti zoveš? Denisa Vukić. Drago, ti isto, ha? Da. O, fino. A ti, kako ti zoveš? Esma Huskić. Esma Huskić. Adnan? Kapetanović. Kapetanović. Kako ti zoveš? Emina Hasić. Emina? Emina Hasić. Hasić, isto. Ajmo. Lamija. Lamija. Lamija Huskić. Hvala, Jasna Kovačić. Jasna Kovačić. Ti ima? Ajša Kovačić. O, ovdje sve curi imaju lijepa imena, ovo sad ne zna se koje će. I Adnan isto tako vidiš ti momče. Evo sad smo bili ovdje, predali smo ove laptope. Možeš pokazati sad na kraju, tvoji utisci. Kad su ovo se vidjela i čula. Ovako, ja prije svega da se zahvalim donatorima na ovoj vrijednoj donaciji. Djeca su stvarno obradovana sva i mislim da je ovo njima i dalje podstrek da izdrže i u svojim namjenama koje su krenule ove porodice. Hvala im od srca i ja se nadam i daljoj saradnji sa njima. Hvala puno.